Dobrodošli u novu epizodu. Evo nas u Imotskom, na mjestu gdje sam prije 2 godine snimao polaganje kamena temeljca za spomenik Mercedesu, odnosno spomenik ljudima iz ovog kraja. Nešto je tu, ali prije nego što pogledamo kako to izgleda, evo da se prisjetimo kako je bilo na polaganju kamena temeljca. Ova inicijativa što smo uvodljenje podiranje spomenika našim gajstim bajterima i Mercedes. Dakle, to dvoje došlo zajedno u našem kraju prije 50 godina. Zavljali jednu klasičnu tehnologiju koja je ostala i danas. Svi su ti ljudi umrli od starosti, auti su ostali tu tekao na pola puta. Od tog razloga, ti ljudima koji su mukotrpno radili, zavljali te automobila ovdje, podižemo spomenik ovdje na ovom mjestu. U 9. mjesecu ćemo pokušati oboriti Guinnessov rekord, kupit ćemo 2000 Mercedesa na jednom mistu u jednom ogradu, svih Mercedesa, svih vrsta. Vi ćete vam obavijesti. Da ja ne držim govor, ja ću vam skratiti i zahvaliti svima koji ste došli. I napomenuti, svi sudionici. Idemo kod Ivana Turića u njegove dvore, dolje je spreman domjenak. Molim, evo za razumijevanje, dakle, svi sudionici su pozvani na ručak. Posvećenost detaljima u ovom tvrdom kamenu je zaista ogromna. Evo, pogledajte samo kako to precizno izgleda. A u stvari je u pitanju veoma tvrdi kamen. Ja sad ne znam tačno onaj koji je, nisam stručnjak za to. Na ovom spomeniku ovdje je predstavljen model Mercedesa, takozvana Minika. Možemo govoriti brojeve, možemo govoriti šifre, ali kad kažemo Minika, čak i oni koji nisu poznavaoci Mercedesa znaju o kojem modelu je riječ. E, tako se pravilno stoji pred Mercedesa. Koga može i taj zna, jel? Da. Sjeli ćemo, samo nemoj nutri. A ja ću ti, aj. Jutre je momak ovaj mali unut, koji je kvaro. Kad je zastor, ono, skinut, mali se vraća iza kvara. Tako, vidio da bio, na YouTube ima baš. Ali dobro su ga napravili. Thank you.
Kao što vidite, nema slobodnog trenutka da neko nije kod popularne Minike, kako je ovaj model Mercedesa nazvan međunarodom. Evo nas u društvu par domaćih ljudi. Malo ćemo popričati sa njima da vidimo šta u stvari simbolizuje ovaj spomenik. Pa evo, možete nam se predstaviti i reći nešto o tome. Evo, ja sam Željko Tomasović, odavljam baš pripadan gradu Imotskom. Simbol ovog Mercedesa je simbol našeg vinjanskog kamena, tvrdog kamena koji je tvrd kao čelik, kojemu ne može nikako vrijeme i nevrijeme napraviti štetu, zato je i rađen našeg kamena. Da je bilo koji drugi kamen, on bi ovdje srmenom dobio neko obrušavanje. A i uspješni i moćani su također isklesani tako kroz život, je. Kroz nedaće, kroz nevolje. Tako je, ništa iznenaditi u životu ne može i mogu se duprijeti bilo kakvoj nevremenoj, bilo kakvoj ofenzivi i bilo čemu. Evo, nadam se da je ovo i najbolje objašnjenje jednog od značenja ovog spomenika. Naravno, tu ima puno više značenja, ali ovo poređenje sa ovim hrabrim ljudima, ljudima koji se bore kroz nevolju, kroz nedaću i iz onih problema dođu u sjaju, život postignu nešto, je meni nekako najlogičnije, najljepše i najbolje obrazloženje ovog spomenika. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Ono što ja primjećujem ovdje je još jedan detalj koji možda niko nije očekivao da će se desiti. Imam osjećaj da će Minika postati mjesto druženja ljudi, da će se ovdje doći ispijat kavice, pričat to ovo što smo cijelo vrijeme vidjeli, non stop je neko tu. Da, evo vidite, sve više i više ljudi, tu sam nekih 20 minuta. Minika definitivno postoji mjesto susreta ljudi, razgovora, priče. Loza. Loza? Loza je tu. Da, namjerno, jel' tako? Namjerno. Aha. E, da vidimo kako to ti slikaš. Super. A gdje će na YouTube? E, daću vam sad. Evo sad ovdje, kod ovog završenog spomenika, želio bih da pozdravim mog prijatelja Ivana Topića Notu, čovjeka čiji entuzijazam, ideja, vizija najviše doprinijela da ovo bude realizovano. Nota, veliki pozdrav za tebe. Vidimo se brzo. Kao što rekao, evo vidite, ljudi ne prestaju dolaziti. I definitivno će ovo postati
možda i centralno mjesto Imotskog za naredni period. Eto, tako je počela priča o još jednom Mercedesu iz Imotskog. No siguran sam da će ovaj ovdje sigurno biti najposjećeniji Mercedes na cijelom svijetu.